Kad je u 3. mjesecu uveden izvođač ovdje na ovo gradilište, moram priznati da baš niko nije vjerovao da će radovi ići ovom brzinom. Danas evo mogli smo vidjeti da je kuća u onom građevinskom smislu u potpunosti završena. Znači slijede sad čitav niz monterskih radova i finih radova, uglavnom unutar zgrade, tako da je za očekivati da dječja kuća bude otvorena onako kao što je to i planirano u 6. mjesecu ove godine. Radi se o jedinstvenom objektu do sada u Hrvatskoj u kojem će se raditi prije svega na poticanju kreativnosti djece do 12 godina, ali na način da djeca aktivno sudjeluju u čitavom nizu programa. Sa samim objektom će upravljati 3 naše ustanove, dakle Gradska knjižnica, usput ovdje će biti smješten dječji odjel Gradske knjižnice Stribor, zatim kazalište Lutaka i art kino, znači svako sa svojim programima. Projekt se uklapa u sve ono što se dešava unutar Benčića, koji će u stvari predstavljati jedan art kvart u Rijeci sa muzejom grada u Palači Šećerane, sa muzejom moderne i suvremene umjetnosti u takozvanom H objektu i sa novom gradskom knjižnicom u T objektu uz ovu dječju kuću. Pa otvorenje je planirano za 1.2. i bit će 1.2. na području Riječke luke, odnosno Putničke luke. Program je zamišljen na način da to bude i podsjetnik na sve države kroz koje je Rijeka prošla, ili bolje rečeno sve države koje su prošle kroz Rijeku. Zatim bit će tu i jedan omaž industrijskoj povijesti Rijeke u formi jedne opere koja je radno nazvana opera Industrijale i naravno sve će završiti sa spektakularnim vatrometom i još nečim što naravno ne smijem odati, nego morate doći vidjeti. Pa meni osobno dječja kuća najviše veseli, onaj nekakav mezimac čitavog kvarta Benčić. Druga 3 objekta su, ajmo reći, tipični, znači 2 tipična muzeja, 1 tipična knjižnica. Dječja kuća je nešto što je još uvijek avantura i nije svima potpuno jasno na koji način će funkcionirati, a zapravo će okupljati sve ustanove koje djeluju u bloku. Gradska knjižnica koja je u neposrednom susjedstvu ima ovdje svoj dječji odjel i nominalno će upravljati zgradom kao infrastrukturom. Dječja kuća je izravno mostom povezana sa Muzejem moderne i suvremene umjetnosti, što će sigurno utjecati na njihovu dinamiku, s obzirom da su oni jedna ipak elitna ustanova sa sadržajem koji je možda najmanje razumljiv. Upravo dječja kuća ih svih povezuje putem djece, njihove edukacije i njihove zabave. Otvoreni smo i prema zabavi, nećemo sigurno raditi nekakvu dosadnu instituciju. Činjenica da ustanove koje će u njoj voditi glavnu riječ već sada imaju jako razvijene programe za djecu i ovakav kvalitetan infrastrukturni sadržaj da će im ogroman vjetar u leđa, ne samo njima nego i brojnim udrugama koje rade sa djecom. Ne želimo nikom raditi nekakvu institucionalnu nelojalnu konkurenciju. Svako ko ima potrebu, ima znanje, moći će u dječjoj kući naći prostor za sebe. Vidjeli ste prostor je impresivan, 5 etaža sa dvoranom, sa bezrednim radionicama, sa prekrasnom terasom. Mislim da će kvaliteta odrastanja klinaca u Rijeci se povećati beskonačno sa otvorenjem dječje kuće. Kada se priča o gradskoj knjižnici koju Riječani čekaju možda i desetljećima, stalno se spominje te objekte, međutim te objekte što se dogodilo s ovim te? Pa srušili smo T, pretvorili smo ga u I i sad ćemo ga opet pretvoriti u T. To je bilo predviđeno, mnogi su šokirani jer zapravo znalo se da će se ova nožica demontirati da bi se napravila nova. Taj objekt nije bio predviđen kao dio Europske prijestolnice kulture. Zapravo smo naknadno, kad smo vidjeli da smo ostvarili EU sredstva u dogovoru sa Europskom komisijom, i taj objekt uvrstili u EPK priču. On će biti gotov nešto kasnije, znači 2021. ali ako smo čekali od Drugog svjetskog rata možemo još malo. Palača Šećerane, kao što je planirano proljeće, dakle najvjerovatnije travanj, svečano otvorenje. Građevinski radovi su svi gotovi, slijedi opremanje. U samom smo dovršetku natječaja za opremu stalnog muzejskog postava
i veselim se tom prvom velikom otvorenju nekog novog objekta u sklopu EPK. Evo, gradi se po planu, znači kao što govorimo od početka, odnosno pretprošle godine 2017. otvoren Muzej moderne i suvremene umjetnosti, prvi iza njega Palača šećera, zatim na ljeto dječja kuća i onda pred kraj, odnosno na samom kraju projekta i knjižnica. Koliko vidim, radovi stvarno idu dobro, grad to dobro vodi i mislim da će biti fenomenalno. Biće i kino, bit će i čitaonica, knjižnica, i igraonica i radionica. Jedne strane fasada već praktički dovršena, to izgleda fantastično. Evo, drago mi da vam se sviđa, meni se isto jako sviđa i vjerujem da će svi gosti koji dođu u Rijeku biti doista oduševljeni.